Federacija Bosne i Hercegovine dobila je predsjednika i podpredsjednike. Za prvog čovjeka ovog entiteta izabran je Marinko Čavara iz HDZ-a BiH, dok su podpredsjednici iz bošnjačkog i srpskog naroda Melika Mahmudbegović iz SDA i Milan Dunović iz Demokratske fronte. Njihov izbor nije podržala većina u klubu Srba u Federalnom domu naroda. Idemo do istočnog Sarajeva, tamo je Aleksandar Crkvenjaš. Aleksandre, koliko je srpskih delegata glasalo za? Samo dva. Podrška je u prvom redu uskraćena novoizabranom podpredsjedniku Federacije BiH i Srpskog naroda Milanu Dunoviću, kandidatu Demokratske fronte. Da li je on legitiman predstavnik Srba u Federaciji ako je dobio podršku samo dva delegata od 13, koliko ih je u nekompletnom klubu Srba? Podsjećamo, klub Srba u Domu naroda parlamenta Federacije BiH treba da ima 17 delegata. Ipak, nakon dvije sjednice predstavničkog i jedne sjednice Doma naroda, ali iz dva dijela, izabrani su predsjednik i podpredsjednici Federacije BiH. Polaganjem zakletve, nakon više od 3 mjeseca od izbora, počelo je formiranje izvršne vlasti u Federaciji. Pogledajmo prilog. Prvi zadatak predsjednika i podpredsjednika Federacije je formiranje izvršne vlasti. Slijedi imenovanje mandatara i pregovori o raspodjeli ministarskih fotelja. HDZ Bosne i Hercegovine, odnosno stranke Hrvatskog narodnog sabora, traže da se u vladi Federacije budu zastupljeni preko ministara, ministarstva financija, industrija, energetike, rudarstva, prometa, komunikacija, poljoprivrede, vodoprivrede. To je obaveza naša da u narednim danima imenujemo vladu Federaciji. I dok se izvršna vlast u Federaciji BiH nakon više od 3 mjeseca konačno nazire, dio zakonodavne vlasti izgleda gubi smisao. Delegat u Domu naroda parlamenta Federacije BiH Slaviša Mihajlović kaže, sa dva glasa iz kluba Srba, besmislen je izbor Milana Dunovića iz Demokratske fronte za srpskog podpredsjednika Federacije. I možete misliti kakav je legitimitet budućeg podpredsjednika Federacije kada je uspio dobiti samo dva glasa iz kluba Srba. Jedno od prvih novinarskih pitanja za novog podpredsjednika Federacije Milana Dunovića, komentar na pisanje pojedinih medija da se ranije izjašnjavao kao Bosanac. Nisam se tako izjašnjavao, ne znam odakle vam taj informacija. Ne, ne. Reaguje i poslanik u predstavničkom domu parlamenta BiH Nikola Špirić. Kaže, Srbi u Federaciji nemaju osnovna ljudska prava. Ustavom garantovana konstitutivnost je pogažena, jer Srbi nema pravo da bira i bude biran. Nema šanse da u bilo koju instituciju i na bilo koje mjesto u Federaciji BiH bude izabran Srbin koji od 1991. do 1994. godine nije nosio oružje i pucao protiv svog naroda. Špirić kaže, demokratija je poražena u Federaciji BiH. Vlast koja onemogućava konstitutivnost jednog od naroda osuđena je na propast. Današnji izbor predsjednika i podpredsjednika Federacije je zvono za uzbunu predstavnicima svih političkih partija srpskog naroda da moraju ozbiljno da razgovaraju o poziciji malobrojnih Srba u Federaciji BiH, poručuje poslanik u predstavničkom domu parlamentarne skupštine BiH Nikola Špirić.